Općinska načelnica Amra Babić saopćenjem za javnost iznijela je svoje stavove po pitanju dezinformacija da općina Visoko ne dozvoljava izgradnju džamije u naselju Luke, odnosno da je općina odgovorna za nedobijanje urbanističke saglasnosti za izgradnju džamije u naselju Luke. Obzirom da su se pojavile određene dezinformacije i glasine o tome da općina Visoko i općinska načelnica ne dozvoljavaju gradnju džamije u Lukama, dužna sam javnost obavijestiti ovim saopćenjem i pripremnim radnjama koje spremamo za sjednicu općinskog vijeća koja će se održati 31. maja 2017. godine, kao i ukupnim aktivnostima koje su vođene po ovom pitanju. Naime, članom 9. odluke o provođenju urbanističkog plana za urbano područje općine Visoko za period od 2016. do 2034. godine utvrđena je obaveza izrade provedbenih planskih dokumenata za centralne gradske zone. S tim u vezi, a u cilju rješavanja dugogodišnjeg pitanja izgradnje džamije u naselju Luke, općinska načelnica predlaže općinskom vijeću pokretanje postupka za izradu i donošenje regulacionog plana Centar 3.1 Visoko kao provedbenog planskog dokumenta za utvrđeni obuhvat centralne zone Centar 3. Pitanje izgradnje džamije u Lukama datira još od 1998. godine, kada je nadležnom organu za poslove urbanizma podnesen zahtjev za izdavanje urbanističke saglasnosti za izgradnju džamije u naselju Luke. Zahtjev je podnijela Općinska uprava za geodetske poslove i katastar nekretnina općine Visoko. U skladu sa tada važećim Zakonom o prostornom uređenju donešeno je rješenje kojim se daje urbanistička saglasnost Općinskoj upravi za geodetske poslove i katastar nekretnina općine Visoko za izgradnju džamije u naselju Luke, a na osnovu prostornog plana općine Visoko za period 1985-2015. godina. Rješenjem o davanju urbanističke saglasnosti utvrđeni su urbanističko-tehnički uslovi za izgradnju pomenutog objekta sa rokom od godinu dana za podnošenje zahtjeva za izdavanje odobrenja za građenje, u kom periodu je investitor bio dužan da riješi imovinsko-pravne odnose i ispuni ostale utvrđene uslove iz urbanističko-tehničke uslove sa napomenom da se u suprotnom urbanistička saglasnost gubi važnost. Zahtjev za izdavanje odobrenja za građenje u tom roku nije podnesen. Napominjem, riječ je o 1998. godini i 1999. godini. Nakon toga, Općinsko vijeće općine Visoko na sjednici 11.2.1999. godine donosi rješenje kojim se Međlisu Islamske zajednice Visoko dodjeljuje neizgrađeno građevinsko zemljište društvene svojine u svrhu izgradnje džamije u naselju Luke uz obavezu da se pitanje naknade za dodijeljeno zemljište reguliše posebnim ugovorom. Utvrđena je cijena po jednom metru kvadratnom zemljišta koju je Međlis Islamske zajednice bio dužan tada uplatiti. U periodu od tada, odnosno od 11.2.1999. godine do 2.3.2013. godine nije bilo nikakvih aktivnosti. Općinsko vijeće i općinska načelnica na sjednici općinskog vijeća održanoj 2.3.2013. godine donijeli su odluku o izmjeni namjene dijela urbanističkog plana grada Visokog kojim je definisana nova namjena prostora koji se nalazi između javne ustanove Dom zdravlja Visoko i mješovitog školskog centra Hazim Šabanović Visoko čime su se stvorili uslovi za izgradnju džamije. Nakon toga, a u dogovoru sa općinskom administracijom, Međlis Islamske zajednice Visoko podnosi zahtjev za zamjenu nekretnina i nakon provedenog postupka općinsko vijeće na sjednici održanoj 22.2.2014. godine usvaja odluku kojom se ovlašćuje općinska načelnica da zaključi ugovor o zamjeni predmetnih nekretnina bez ikakve naknade.
Općinsko vijeće Visoko na sjednici održanoj 25.7.2015. godine donijelo je novi prostorni plan općine Visoko za period od 2014. do 2034. godine. Dana 5.8.2016. godine Međlis islamske zajednice po prvi puta nakon 1998. godine podnosi zahtjev za izdavanje urbanističke saglasnosti za izgradnju džamije u naselju Luke. Dostavljena projektna dokumentacija nije bila prihvatljiva obzirom da su projektom javne zelene površine uzurpirane kao ulazi u poslovni prostor koji je planirano da se nalazi u sklopu vjerskog objekta džamije. Nakon obavljenih konsultacija sa projektantima, razgovora sa predstavnicima Međlisa islamske zajednice i vraćene projektne dokumentacije, odnosno idejnog projekta, uslovi koji su tada usmeno dogovoreni nisu ispoštovani novim idejnim projektom, odnosno do danas nisu dostavljeni od strane Međlisa nadležnoj općinskoj službi. Pristup objektu, kolski i pješački, nije riješen, odnosno nije ni definisan idejnim projektom, te se ne može, ne postoje formalno pravne pretpostavke da se predmet riješi. Prema novousvojenom urbanističkom planu, koji je usvojen u januaru 2017. godine, traženi lokalitet nalazi se u urbanom i građevinskom zemljištu u centralnoj zoni Centar 3, za koju je propisana izrada provedbenih planova. S obzirom na sve gore navedeno, te imajući u vidu zakonske odredbe i plansku dokumentaciju, nadležna općinska služba ne može izdati urbanističku saglasnost po podnesenom zahtjevu, te je doneseno rješenje kojim se odbija izdavanje urbanističke saglasnosti za izgradnju džamije u naselju Luke. Općinska administracija i općinska načelnica, želeći da riješe ovaj dugogodišnji problem, prije svega žele da ispoštuju zakonsku proceduru, a koja nalaže da je potrebno da se donese provedbeni planski dokumenat za taj lokalitet. Stoga općinska načelnica predlaže općinskom vijeću da razmotri i usvoji prijedlog odluke o pristupanju izradi regulacionog plana Centar 3 u čijem obuhvatu je lokacija na kojoj se traži izgradnja džamije u naselju Luke. Donošenjem ovog provedbenog planskog dokumenta detaljnije bi se definisali uslovi za sve planirane sadržaje ovog obuhvata, prije svega sadržaje džamije, a zatim i gradska saobraćajnica koja prolazi kroz naselje Luke i izlazi na ulicu Branilaca, te saobraćajnice prilaznog karaktera unutar stambenih blokova, zatim autobusko stajalište u neposrednoj blizini vatrogasnog doma, taksi stajalište kod doma zdravlja i svi ostali sadržaji planirani urbanističkim planom u centralnoj zoni Centar 3. Ova odluka je polazna osnova za izradu i donošenje regulacionog plana kao detaljnog planskog dokumenta koji treba regulisati namjenu prostora koji će biti iskorišten. Ovo saopštenje upućujem javnosti sa ciljem pravilnog informisanja, sa ciljem upoznavanja javnosti o svim koracima koji su se dešavali od 1998. godine do danas i sa ciljem upoznavanja javnosti da općinska administracija i općinska načelnica daju punu podršku konačnoj realizaciji i definisanju ovog projekta u njegovu konačnu namjenu. Od 1998. godine kroz općinsku vlast promijenilo se niz načelnika, od rahmetli načelnika Jusuf Bašića preko načelnika Salčinovića do načelnika Alibegovića i aktivnosti koje su vođene u njihovim mandatima spram aktivnosti koje smo vodili u posljednjih pet godina, neka javnost sama prosudi. Znači, mi idemo u rješavanje ovog problema i sigurna sam da će ovakvim pristupom koji prije svega nalaže zakon biti potpuno ispoštovana sva procedura, ali i dugogodišnji problem riješen i građani naselja Luke i građani općine Visoko i grada Visokog dobiti vjerski sadržaj koji dugi niz godina želi.